izrazio bih punu potporu nastojanjima i Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva poljoprivrede da pronađu izlaz iz ove situacije koja je definitivno teška. Svi znamo da novaca nema, međutim, apsolutno razumijem i seljake da su i oni također u izuzetno lošoj i praktički bezizlaznoj situaciji i mislim da bez obzira na sva nastojanja i jednih i drugih, da se tu moraju uključiti prije svega i županije i da pokušamo zajedno nešto napraviti i pomoći i mi kao regionalna samouprava i jednima i drugima da se ta kriza prevlada. Virovitičko-podravska županija će se ove godine odreći svog dijela sredstava za zakup poljoprivrednog zemljišta na području naše županije. To je iznos od ukupno 3,5 milijuna kuna, odnosno kad gledamo po korisniku, četvrtina iznosa zakupa po korisniku poljoprivrednog zemljišta. Mislim da je ovo pokazatelj da mi kao županija i kao županijsko čelništvo radimo, prije svega pokazujemo stvari djelima, a ne grahom, kobasicama i lažnim pričama. I nadam se da će ovakav naš potez pratiti druge županije, prije svega Osječko-baranjska i moj kolega gospodin Šišljagić koji eto, se zalaže po drugim županijama da se ovi prosvjedi riješe i nudi svoju financijsku pomoć, pa vjerujem da će ta pomoć se pokazati i na taj način da se i Osječko-baranjska, ali i druge županije naravno odreknu četvrtine dijela sredstava za zakup poljoprivrednog zemljišta. Vjerujem da će to našim seljacima uvelike pomoći, to nisu mala sredstva. Da li će to biti dovoljno da se ispune njihovi zahtjevi, ja ne ulazim, ali mislim da smo i prva županija koja je pokazala i više od dobre volje i to smo joj pokazali konkretno i financijski. To će biti manjak u našem proračunu koji ćemo mi nadoknaditi, ali mislim da trebamo pomoć i vladi i seljacima. Eto, i to ovim pokušajem i sa ovim stvarima to i radimo.